Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Budući da neću večeras uspjeti sve obraditi, samo ću navesti neke grijehe. Razni je repertoar grijeha. Vidite, protiv Boga. Koji su grijesi protiv Boga? Nevjera naša, kad nemaš pouzdanja u Boga. Krivovjerje. Tražiš negdje, ne znam, nija čudan način života svoje vjere. Krivo naučavaš. Krivo drugima govoriš. Praznovjerje. Bavljenje magijom, vraćanjem, gatanjem. O tome sam govorio na prijašnjim seminarima. Imate to na onim CD-ovima. Dalje, nepoštivanje Boga, psovka Boga, krivo zaklinjanje. Kako se ljudi olako kunu, to je nevjerojatno. A kaže pismo, ne kuni se ni nebom, ni zemljom, ni prijestolje, ničim. Šta se imaš ja i ti kleti? U ime čega? Ko je nama dao pravo da se mu ime Boga zaklinjemo? I onda na sebe samo navlačimo prokletstvo. Vaši odgovori, kaže pismo Isus, neka budu da i ne. Što je više od toga, od đavla je. Od đavla je, od Satone je. Nepoštivanje Boga. Pazite, vrlo rijetko čujemo na ispovjedi da ispovjediš da niste redoviti zapovjednom svetkovinom i nedjeljom na svetoj misi. Kao da je to ništa. A tu počimaju naši muke i problemi duhovni. Kad tebe nema na euharistijskom sastanku gdje se dijeli ovaj jaganjac Božiji koji oduzima grijehe svijeta, mi zakržljamo i postanemo zapravo tvrdokorni. Izgubimo vjeru. Onda ćemo od vremena do vremena doći na svetu misu, ali to će nam biti onako. Idu drugi. To je propust. Grijeh propusta. Zapovjedni blagdan i svetkovina. Ja to kažem, ja ne mogu vas roditelji, ja pitam djecu, pazi. Ja ne znam vi roditelji, kad vi mislite pred Boga ići? Odakle vama roditelji, oče ti, oče, pogotovo očevi vi, onda mame. Da ti ne znaš reći svom djetetu kad je koja svetkovina i zapovjedni blagdan i da treba otići na svetu misu. Pitaš djecu u školi, bude, ne znam nija, Bezrešno čeće, Blažnjevice Marije, ili bude Blagovijest, ili neki, ja im pitam da vam iko kaže, nemam pojma, šta će djeca? Pa vi ste svećenici u svojoj kući, pa kako ne možete odgajati svoju djecu koja je Bog dao djecu? Bog vam je dao djecu da ih duhovno odgajate. Grijesi protiv bližnjega, nepoštivanje bližnjega. Tolike su svadljivosti među nama, katolicima, kršćanima. Teško je naći obitelji, kuću da nisu posvađani s bratom, sa stricem, sa ujcima. Mržnja, osuda drugih, ogovaranje, kleveta drugih, krađa, ljutnja na bližnjega, navođenje na grijeh, zavist, oholost, preziranje drugih. Onda grijesi protiv samoga sebe. Nikom još u životu nije ispovidio da malo više pije. Ono, ispovjedi kada opio sam se 2 puta, ono znaš, fešta bila. Ali alkoholičar kojim je to kronično, nijedan. To je grijeh protiv sebe. Drogiranje, lijenost, nemarnost, nepoštivanje života. Onda na razini spolnosti, preljubi, bračne nevjernosti, izvanbračni intimni odnosi, dopisivanja, samozadovoljavanje, masturbacija, grijeh s osobama istog spola, grijeh mislima o drugome, riječima, pogledima, dodirima, navođenjem na grijeh svojim porukama koje su možda lascivne bilo kome. To je samo, vidite, jedan mali serijal gdje možemo svakoj ovoj govoriti, ali bit će i to nekada red. Ali nemojte misliti da je grijeh vaša stvar, to je najgore, da je to vaša. Nije. Grešnik je problem.
Grešnik je problem obitelji, grešnik je problem zajednici, grešnik je problem crkvi, a najveći problem sebi. Zato se Bog za nas bori da se evo toga oslobodimo. Zato razvijajte svoju savjest da bude zdrava. Uz Božju riječ razmatrajte svoje grijehe. Uz Božje poticaje. Nemojte se ni zastrašivati, a nemojte ni relativizirati, obezvređivati. To je zdrava je savjest vrlo važna. To je srčka našeg života. Nevolja da je savjesni skrupulozna, preosjetljiva, pa onda ljudi u svemu vide grijeh. A isto čak tako nevolja da je savjest kao neki laksizam, da jednostavno ništa nije grijeh. Ništa nije grijeh, jer ima, kaže, gorih ljudi od nas. Ima loših stvari. Evo pa ovom uvodnom prvom dijelu uistinu trebamo shvatiti da smo pozvani svjesni biti da onaj brod tone, da nije tuđi, moj tone. Mi propadamo, mi ćemo biti izgubljeni. Nas će se pitati, mi ćemo odgovarati. Mi smo pokajnici, mi smo grešnici, osobno svatko. I ničim nemojte relativizirati te grijehe, nego uvijek ima na pameti sebe velikog griješnika, a Boga još većega milosrdnog Oca. Te dvije stvarnosti.